U Muzeju suvremene umjetnosti Istre otvorena je samostalna izložba jednog od najistaknutijih istarskih umjetnika, Roberta Paulete, pod nazivom Veruda Boogie Woogie. Umjetnik u svojoj dugo očekivanoj izložbi predstavlja recentnu produkciju 60-ak radova nastalih 2019. te u većoj mjeri 2020. godine, koju, kako i sam naziv izložbe daje naslutiti, posvećuje upravo Verudi, pulskoj gradskoj četvrti u kojoj živi i stvara gotovo puna 4 desetljeća. Istovremeno je to referenca na jedno Mondrijanovo djelo, glasovito djelo, možda i najpoznatije, koje je ona slikao 1942. godine, slušajući tada popularni glazbeni trend koji se zvao Boogie Woogie i gledajući kako se odvija promet, ritam prometa na Broadwayu ispod njega, ispod njegovog atelija. Činilo mi se zanimljivim dati akcent nekakvom kvartu, četvrti. Radovi prezentirani na izložbi nastali su tako što je Pauleta počeo bilježiti svoja kretanja Verudom. I to sam bilježio olovkom, bilježio sam mobitelom, bilježio sam Google Mapsom, dronom, kamerom, kako sve ne. Od toga su nastale određene skice, određene ideje koje sam onda razvio. Jedan dio je to, jesu slike na platnu koje i evociraju Mondrijana, a drugi dio izložbe sastoji se uglavnom od asamblaža instalacija koje su sve napravljene od predmeta koje sam ja nalazio krstareći Verudom. Na izložbi se može vidjeti ukupno 60 radova, među kojima su slike, instalacije, kolaži, filmovi, dokumentarni film i tekstovi. Dio radova autor je dovršavao u samom prostoru Muzeja suvremene umjetnosti Istre, što je po riječima njegove ravnateljice Ketrin Miličević-Miošek dalo posebnu draž izložbi. Ovo je bio doista proces. Od strane umjetnika je to bilo jedno zapravo istraživanje. Istraživanje svog kretanja, svog bivanja u prostoru i vremenu i s jedne strane koliko je to jedan intiman čin. Ta njegova priča o Verudi toliko je zapravo i univerzalna jer govori na neki način i nama, skreće pažnju na naša kretanja, na našu rutinu, na našu ritualnost. Za dojmove s izložbe pitali smo i pročelnika Upravnog odjela za kulturu i zavičajnost Istarske županije Vladimira Torbicu. Robert Pauleta je sigurno jedan od onih istarskih umjetnika koji je konstanta, koji djeluje već desetljećima, ali on toj konstanti ima stalne mjene. I svaki put kada nešto učini, predstavi, izloži je svima više nego zanimljivo. Meni je jako drago što je Robert jedan od onih koji imaju noge čvrsto u pulskom, istarskom, verudeškom tlu, a glavu u oblacima preko kojih vidi i naravno miješajući lokalno i globalno zapravo uvijek uspjeva stvoriti nešto novo. Izložba Roberta Paulete traje do 15. studenog i biti će popraćena dodatnim sadržajima poput susreta s umjetnikom, razgovorima i stručnim vodstvima organiziranim za manje grupe posjetitelja.